Bihevioralna se perspektiva usmjerava na naučena ponašanja. Znamo da je biheviorizam dominirao psihologijom u prvoj polovici 20. stoljeća. Međutim, danas se bihevioralna perspektiva i dalje bavi načinima na koja se ponašanja uče i potkrepljuju i bihevioralni se principi često primjenjuju u zdravstvenim ustanovama gdje psihoterapeuti i savjetodavci koriste te tehnike kako bi objasnili i tretirali različite bolesti i poremećaje. Tijekom 60. godina pojavila se nova perspektiva poznata kao kognitivna psihologija. To se područje psihologije usmjerava na mentalne procese kao što su pamćenje, mišljenje, rješavanje problema, jezik i donošenje odluka. Sociokulturalna perspektiva je relativno novo područje koje se značajno razvilo posljednjih 20 godina. Istraživači se usmjeravaju na proučavanje ljudskog ponašanja u različitim kulturama. Proučavajući te razlike, možemo naučiti kako je naša kultura oblikovala naše mišljenje i ponašanje. Evolucijska perspektiva se usmjerava na ispitivanje kako evolucija objašnjava fiziološke procese. Psiholozi i istraživači su preuzeli osnovne principe evolucije, uključujući proces prirodnog odabiranja koje primjenjuju na objašnjenje psiholoških fenomena. Ova perspektiva sugerira da mentalni procesi postoje jer imaju svrhu, dakle pomažu u preživljavanju i reprodukciji. Tijekom 50. godina razvila se škola poznata kao humanistička psihologija. Pod velikim utjecajem značajnih psihologa Abrahama Maslowa i Carl Rogersa, ova perspektiva naglašava ulogu motivacije na mišljenje i ponašanje, a pojmovi poput samoostvarenja su esencijalni dio ove perspektive koja se naziva humanističkom. I na kraju psihodinamska perspektiva, naravno proizašla iz rada Sigmunda Freuda, naglašava ulogu nesvjesnog uma, važnosti iskustva iz razdoblja ranoga djetinjstva, kao i ulogu međuljudskih odnosa kako bi objasnila ljudska ponašanja i liječila osobe koje boluju od mentalnih bolesti.